kako potraga za mjestom za fotografiranje izlaska sunca na Muri nije uspjelo, sjetio sam se da u blizini imam jedno prekrasno stablo. Evo ga tu, iza mene. Evo, to je to. U pozadini je zalazeći mjesec kojega prekrivaju tanki oblaci, a za nekoliko minuta slijedi izlazak sunca, pa se nadam da će obojati lijepo oblake. Imamo žute lijepe cvjetove na livadi ispod stabla, pa se nadam da će imati barem jedan kadar lijepi. Ove veće grupe cvijeća, veće površine pokrivene cvijećem su malo izvan linije snimanja. Moram malo razmisliti kako se postaviti prije nego počeli su se oblaci crvenjeti lagano. Znači moram malo razmisliti kako ću se postaviti, a da bi ih nekako imao u kadru. Ako se pomaknem do cvijeća, onda imam jako puno onih stabala u pozadini, pa mi se ovo stablo ne ističe. A i fino mi u kompoziciji paše ono malo manje udaljeno iza. Pa ništa, probat ću tud. Ima iza tamo iz žutoga. Pa idem postaviti fotić, pa da vidim kroz fotoaparat kako će to izgledati. Evo možete vidjeti da se situacija prilično brzo razvija. Moram uhvatiti čim prije ISO ove oblake. ISO 100 F8 pola sekunde. Nisam baš najzadovoljniji sa odabranom lokacijom, pa ću još malo prošetati oko stabla, pokušati pronaći nekakvu mikrolokaciju iz koje će kompozicija sa stablom i sa nebom i nadam se uključenim cvijećem izgledati najbolje. Odlučio sam se promijeniti stablo. Idem do onog tamo. Vjerujem da ću tamo moći lakše složiti nekakvu smislenu kompoziciju. Htio bi uključiti i ovo malo dramatičnije nebo. Sad u trenutku kad sunce izlazi, zato moram malo požuriti.
Kao što ste vjerojatno čuli, neki ne znaju uživati u prirodi bez buke. Spuštam fotoaparat niže kako bi uključio što više cvijeća u prednji plan. Spustio sam fotoaparat malo niže kako bi uključio što više cvijeća u prednji plan. Oblaci se lijepo razvlače. Prema najavi dolazi s juga nekakvo nevrijeme. Ovo su prve naznake te promjene i uvijek je zanimljivo u biti fotografirati na toj nekakvoj razmeđi između dva tipa vremena. Evo, ovo je sad moja pozicija. Fotoaparat je nisko iznad cvijeća, u prednji plan je uključeno cvijeće i vidi se fino oblaci kako se razvlače po nebu. Jedan lijepi, miran proljetni kadar. Pa evo ovako, postavke su f11, 0,6 sekundi, ISO 100 i white balance je na oblačno. Malo mi je preeksponirano pa ću staviti pola sekunde i to je to. Od filtera imam gradacijski filter koji mi služi za zatamnjivanje neba i ispod njega je cirkularni polarizator koji na šircu koristim da bi djelomično, jer on ne može djelovati po cijeloj širini vidnog polja širokokutnog objektiva, pa ga koristim da bi samo određene dijelove zatamnio, odnosno na određenim dijelovima naglasio boje. Kao što vjerojatno možete primijetiti, niski oblaci, odnosno oblaci u daljini zatvorili su sunce i ništa od lijepog jutarnjeg svjetla na ovome stablu. Tako da bez dobrog svjetla niti kadar neće bog zna kako izgledati. Međutim, u ovih par minuta mislim da sam uspio snimiti barem nešto. Čekat ću još malo, možda se ipak otvori, mada čisto sumnjam. Odlučio sam ipak snimiti još i dugu ekspoziciju. Šteta je ne iskoristiti ove oblake koji se kreću nebom. Pa za 6 minuta vidjet ću kakav će biti rezultat. Ranije sam pričao da je poželjno fotografirati prirodu u vrijeme nekakvih promjena između vremenskih uvjeta. Svaka promjena je dinamična, pa samim time imate puno više događanja u pejzažu koji vam mogu omogućiti da snimite atraktivnije i zanimljivije kadrove. U vrijeme tih dinamičnih promjena, znači česta izmjena sunca kojeg zaklanjaju, znači česta izmjena sunca i oblaka, zatim kiša, duga, snijeg, mraz, magla, sve su to uvjeti u kojima će i najdosadniji pejzaž i najobičniji pejzaž izgledati jako lijepo, a ponekad čak i spektakularno. Svjetlo je kralj, kao što bi rekao moj prijatelj Filip, i u tome je caka. Evo, sad imamo krasan kadar, ali nemamo svjetla i ne mogu si pomoći u vezi toga. Mogu samo zapamtiti lokaciju i kompoziciju i na taj način se pripremiti bolje za nekakvu buduću bolju svjetlosnu situaciju. E sad, da sam razočaran? Nisam. Mislim da imam onaj prvi kadar u biti sa onom vrbom starom bi mogao biti najzanimljiviji.
Polako ću sad, kad završi ova 6-minutna ekspozicija, a to bi sad već trebalo biti pri kraju, kupiti stvari i ponovno krenuti prema vrbi i prema autu. Vidjeti možda još uspijem snimiti nešto, ali čisto sumnjam. Sad, kad imam vremena i situacija nije dramatična, nešto o kompoziciji. Ovo je ovako otprilike će izgledati moj kadar. Znači malo šire nego je sad na snimci, međutim stablo je u lijevoj trećini kadra, oblaci putuju iz lijeve strane u desnu, tlo će biti ispod donje trećine kadra, tako da će veći dio kadra biti pripasti gornjem dijelu stabla i nebu, pošto se na nebu odvija sva akcija. Glavni začin nam nedostaje, to je atraktivno svjetlo. Međutim, kompozicijski je ova fotografija sasvim u redu. Možete vidjeti, upravo je završila duga ekspozicija i ovdje se sad vidi kako to izgleda. Dakle, kompozicija. Uvijek nastojite ostaviti nešto prostora oko svog glavnog motiva, da ga ne bi ovako stisnuli uz sami rub kadra, jer tada ste, recimo u ovom slučaju, stablo reže kadar na dva nejednaka dijela i čini vam se kao da gledate dvije razdvojene fotografije. Čim se malo odmaknete, morat ću se malo više odmaknuti ovdje, ali sad već polako kadar ima smisla jer imate nešto prostora oko stabla. Isto tako promatrajte što se dešava osim tog glavnog motiva, što se još dešava oko vas. Iz kojeg smjera vam dolazi svjetlo, u kojem smjeru putuju oblaci, kako se oni šire, da li se kreću brzo, da li se kreću sporo. O svemu tome će vam ovisiti vaša kompozicija. Ja sam sad namjerno ostavio stablo u lijevoj trećini kadra, da bih dozvolio oblacima da imaju dovoljno mjesta za putovanje u desnu stranu kadra. A pošto mi iz desne strane kadra dolazi svjetlo, onda mi se činilo prirodnim da s te strane ostavim malo više svjetla. Tek sam na trećini ekspozicije, pa evo i sunca, sad bi moglo biti zanimljivo. Pošto je duga ekspozicija, dio ekspozicije je bio pod onim dosadnim svjetlom, a ova druga polovica ekspozicije će biti pod zanimljivim svjetlom. Kad se te dvije stvari zbroje, mogao bi se desiti zanimljiv rezultat. Htio sam reći sličan, zbog toga jer sam prije prošle zime na vrlo sličan način dobio jako zanimljivu fotografiju jednog čamca na jezeru kod Kušanca, pa mi se čini da bi moglo još uvijek nešto biti. Ovo je, znači, još jedan savjet. Ne napuštajte lokaciju čim se svjetlo pokvari. Kako bi naši rekli, ne bacajte puške v kuruzu odmah čim nestane svjetlo, jer se situacija ponovno može promijeniti u vašu korist i možete zaista dobro proći ako pričekate kojih 10-15 minuta. Pejzažna fotografija prije svega zahtijeva strpljivost. Primjećujete kako se sad malo se boja vraća i na stablo. Pričekat ću još i vidjeti kakav će biti krajnji rezultat. Nadam se najbolje.
Situacija postaje sve bolja i zanimljivija. Sad već jedva čekam da završi ova duga ekspozicija kako bih ukinuo još nekoliko kraćih sa ovim super svjetlom sad dole na suhome šašu i na stablu. Krećem natrag prema vrbi. Htio bih još uhvatiti, mislim da imam nekoliko minuta vremena, htio bih još uhvatiti ovo nisko svjetlo prije nego oblaci zaklone sunce. Kao što vidite, spustio sam fotoaparat prilično nisko kako bi uhvatio ovo cvijeće u prednjem planu. Lijepo svjetlo na krošnji drveta i krasne oblake na nebu. Evo da vam pokažem kadar. Sad sunce je lijepo obasjalo krošnju, ona se sad fino ističe, ova svježa zelena boja na sivkasto-plavome nebu. Tako da lijepa slika. Imamo i laganu protutežu glavnome motivu, tako da nije sva ravnoteža, da ne preteže ova lijeva strana kadra, nego da imamo nekakvu laganu kontru i u desnoj strani. Kidam. Postavke su sljedeće: ISO 100, f11 i 1/10 sekunde. Polarizator i gradacijski filter za kontrolu svjetline neba. Svjetlo je ponovno nestalo i prije nekoliko minuta dinamična i zanimljiva scena ponovno je dosadna za fotografiranje. Ona je i dalje lijepa, ali nije više zanimljiva za fotografiranje. Kako su uvjeti dinamični i između oblaka ima ipak pokoja rupa, pokušat ću pronaći još neku zanimljivu kompoziciju, još neki zanimljivi kadar i pričekat ću još kojih 15-20 minuta da vidim kako će se situacija razvijati, jer šteta je propustiti ovo nisko sunce u kombinaciji sa mogućom rupom u oblacima, moglo bi dati još zanimljivih rezultata. Pa idemo u potragu za novim kadrom. Kako sada stvari stoje, nije izgledno da će se situacija sa svjetlom popraviti, pa mislim da je vrijeme da lagano pokupim opremu i gibam doma.